stopama apoštola Pavla. Pavao i Barnaba napustili su obalu Pamfilije i preko planine Taurus otišli u unutrašnjost, do Anatolijske visoravni. Došli su ovamo u Antiohiju. Ne, to nije bila Antiohija iz koje su poslani kao misionari. Ona Antiohija je bila na Orontu. A ovo je bila Antiohija Pizidijska. Naime, Seleuk je sagradio 14 različitih Antiohija i sve ih je nazvao u čast svojega oca Antioha. One su se razlikovale po zemljopisnom položaju. Apostoli su poslani na prvo misionarsko putovanje iz Antiohije sagrađene uz rijeku Oront. Dok se ova Antiohija nalazila u rimskoj provinciji Pizidije. U ono vrijeme to je bio velik grad, ali jako izoliran. Nalazio se više od 160 km od Perge na obali. Možda se pitamo, zašto su ova dva misionara došla ovamo? Premda je grad bio velik, nije bio utjecajan kao Perga, ili Efez i Korint, u koje će kasnije doći. Postoje tri vrlo zanimljiva razloga zašto su Pavao i Barnaba došli ovamo u unutrašnjost Azije. Prvo, ovdje je postojala velika židovska zajednica, a Pavlov ustaljeni način evanđeoskog rada bio je otići u grad, upoznati židovske starješine i u sinagogi se obratiti židovima i bogobojaznim ljudima koji su se u njoj okupljali. Drugi razlog nalazimo u poslanici Galaćanima 4.13, gdje Pavao kaže: znate, prvi sam vam put za bolesti navješćivao evanđelje. Mnogi su se pitali nije li Pavao obolio od malarije dok se nalazio dolje na obali Pamfilije, pa je stoga napustio sparnu i vlažnu klimu u priobalju da bi otišao na veću nadmorsku visinu u zdravije područje, na visoravni Anatolije, da bi mu bilo lakše. Treći i za mene možda najzanimljiviji razlog jest Sergije Pavao, rimski namjesnik Cipra. Neki smatraju da je Sergije Pavao zapravo potjecao iz ovoga kraja, iz ovoga grada. Ako je to istina, nije teško zamisliti da bi od Pavla i Barnabe tražio da odu i odnesu radosnu vijest o Isusu, njegovoj rodbini i prijateljima. Zamišljam da su došli u grad s pismima preporuke od Sergija Pavla. Zamišljam da su takva pisma s njegovim osobnim svjedočanstvom donijeli za njegovu rodbinu i prijatelje. Za Pavla i Barnabu bilo je opasno putovati kroz planine, pa preko prijevoja gdje su se razbojnici i lopovi često zadržavali i napadali bezazlene putnike. Pavao u drugoj poslanici Korinćanima misli na to kad govori o opasnosti od razbojnika i rijeka. Rijeka je u svakom trenutku mogla nabujati od proloma oblaka. Putovati je bilo opasno, ali Bog je otvorio vrata i oni su smatrali da moraju kroz njih proći. Dok su tako pješačili i uspinjali se na gotovo 1000 metara visine, njihovo je srce kucalo.
Gospodine, koga u ovome gradu imaš za svoje kraljevstvo da dopremo do njega? Antiohija Pizidijska bila je slavan grad, imao je podužu povijest. Rimljani su ga dali Galacijskom kralju. Zato je ovo područje bilo poznato ne samo kao Pizidija, već i kao Galacija. Dali su ga tome kralju, ali nakon njegove smrti vratio se Rimljanima. Cezar August ovaj grad je odredio za rimsku koloniju. Htio je da njime brani mnoštvo cesta i trgovačkih putova koji su se pružali od Tarza na istoku do Efeza na Egejskom moru. Zato je ovaj grad bio ukrašen rimskim sjajem. Na vrhu brda iznad grada sagrađen je veličanstven hram samom Cezaru Augustu. To je bio jedan od najljepših hramova koje je August sagradio. Osim toga, kad je Pavao došao u grad, tu je bio i hram sagrađen u čast Tiberija. Dva velika hramska kompleksa sastala su se na brdu iznad grada. Pavao i Barnabas slijedili su uobičajeni uzorak posjećivanja sinagoga u različitim mjestima u koja su dolazili. I ovdje, u Antiohiji Pizidijskoj, su otišli u sinagogu. Nakon čitanja pisma, starješina sinagoge je upitao Pavla i Barnabu imaju li nešto što bi bilo korisno reći narodu okupljenom na subotnje bogoslužje. Zanimljivo je da su ovdašnju sinagogu, kao i u većini sinagoga u područjima gdje se govorilo grčki, pohađali Židovi i skupina onih koje su nazivali bogobojaznima. Ovi ljudi nisu prihvatili judaizam u toj mjeri da bi se dali obrezati, ali im je judaizam bio draži zbog monoteističkog Boga. Narod je bio zasićen mnoštvom grčkih i rimskih bogova, pa mu je bio draži jedan jedini židovski bog. I tako su Pavao i Barnaba otišli u sinagogu, gdje su ih pozvali da ustanu i govore. Pavao je za temu svojega govora uzeo tekst iz 16. psalma u kojemu piše: jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Da, Pavao je izjavio, Isus je uskrsnuo od mrtvih. Srca Židova i pogana okupljenih u sinagogi bila su dirnuta. Rekli su, želimo da nam govoriš i idući tjedan. Vrati se u sinagogu i opet nas pouči. Na izlasku su ih molili da im iduće subote o tome govore. A pošto se skup raspustio, mnogi Židovi i bogobojazni pridošlice pođoše za Pavlom i Barnabom, koji su ih nagovarali ustrajati u milosti Božjoj. Da, Sveti Duh je silno djelovao, pa su o tome htjeli slušati sljedeći tjedan. Redak 44 glasi: iduće se subote gotovo sav grad zgrnu čuti riječ Gospodnju. Nije li to nevjerojatno? Sljedeće subote okupio se gotovo cijeli grad da sluša Gospodnju riječ. Je li razlog tome bila odlična Pavlova propovijed? Jesu li na to utjecala pisma preporuke što ih je Sergije Pavao poslao ovome gradu? Ili je to silno djelovao Sveti Duh? Bila je to mješavina svega. Luka jednostavno kaže da je sljedeće subote gotovo čitav grad došao da čuje kako Pavao i Barnaba objavljuju radosnu vijest o Isusu kao Mesiji, Kristu, i o njegovom uskrsnuću od mrtvih. Pavao i Barnaba su se oduševili onim što se dogodilo, ali đavao je bio bijesan, pa je počeo utjecati na mnoštvo. Evo što kaže 45. redak. Kad su Židovi ugledali mnoštvo puni zavisti, psujući, suprotstavljali su se onomu što je Pavao govorio. Židovi su vidjeli mnoštvo i počeli se protiviti onome što je Pavao govorio. Zašto su bili zavidni? Božji duh je silno djelovao i čitav grad ove rimske kolonije okupio se da sluša Pavla i Barnabu. Riječ koju prevodimo sa zavidan može se prevesti i kao revnosan. Naime, židovski starješine su gorljivo branili predaju svojih otaca. Brinulo ih je što je Pavao predstavljao židovskog mesiju poganima, a nije ih poučavao da najprije postanu Židovi. Gorljivo su branili predaju svojih otaca i okrenuli se protiv Pavla i vijesti koju je propovijedao.
Počeli su dovoditi narod u zabludu i govoriti neistine. Na to im Pavao i Barnaba smjelo rekoše, trebalo je da se najprije vama navijesti riječ Božja, ali kad je odbacujete i sami sebe ne smatrate dostojnima života vječnoga, obraćamo se evo poganima. Jer ovako nam je zapovjedio Gospodin, postavih te za svjetlost poganima, da budeš na spasenje do nakraj zemlje. Pogani koji su slušali, radovali su se i slavili riječ Gospodnju, te povjerovaše oni koji bijahu određeni za život vječni. Pavao se sad okreće od Židova i kaže da moraju poći poganima. Bog mi je rekao da prvo vama propovjedam. Ovo je prvi put da Pavao počinje služiti izravno neznabošcima. On propovjeda Isusa i govori o Isusu poganima u ovom gradu. A oni se raduju, oni vjeruju i to je sjajno. U Antiohiji Pizidijskoj dolazi do duhovnog buđenja. Ali stari đavao je ljut i potiče židovske starješine da postanu neugodni. Cijelo ovo pitanje spasenja i kako se čovjek opravdava pred Bogom u tom prijelazu s judaizma na poganski svijet, bit će predmet naše sljedeće emisije u ovom našem nizu. Veliki sabor u Jeruzalemu sastao se da pokuša riješiti ovaj vrlo složeni problem. Moraju li pogani postati židovi da bi se spasili vjerujući u židovskog Mesiju Isusa? U kakvoj je to vezi? Kasnije će Pavao napisati jedno od svojih pisama crkvi na ovome mjestu i okolnim crkvama u području Galacije. U njemu je raspravio ovo pitanje. Istina, riječ se pak Gospodnja pronese po svoj onoj pokrajini, ali židovi potakoše ugledne bogobojazne žene i prvake gradske, te zametnuše progon protiv Pavla i Barnabe, pa ih izbaciše iz svoga kraja. Bog je, nesumnjivo, silno djelovao. Bilo je židova i pogana koji su prihvatili vijest da je Isus Mesija. Ali đavao je potaknuo vođe koji su se protivili ovoj vijesti, pa su otišli k vodećim bogobojaznim ljudima u gradu, kojima je bio draži judaizam, premda mu se nisu doslovce priklonili. Pobunili su ih i potaknuli da se usprotive Pavlovim i Barnabinim riječima. I onda Luka kaže da je rad ovdje u Antiohiji Pizidijskoj završio. Izbacili su ih iz toga kraja. Ali progonstvo je uvijek bilo sjeme za evanđelje. Pavao i Barnaba odlaze iz Antiohije Pizidijske i ulaze dublje na Anatolijsku visoravan. Odlaze u Ikoniji, gdje će opet u sinagogi propovijedati evanđelje. Pavao i Barnaba su upoznali Isusa kao svoga Mesiju i njihovo je srce preplavljeno težnjom da druge upoznaju s njim. Evo nas ovdje u suvremenoj Konji, gradu na središnjoj Anatolijskoj visoravni, na dosta velikoj visini. Grad je okružen planinama i velika je metropola. Došli smo ovamo jer je to stari Ikoniji, u koji su Pavao i Barnaba pobjegli kad su morali napustiti Antiohiju Pizidijsku. U Ikoniju isto tako uđoše u židovsku sinagogu i govorahu tako da povjerova veliko mnoštvo židova i grka. Kad su Pavao i Barnaba došli u ovaj grad, otišli su kao obično u sinagogu. Govorili su tako učinkovito da je velik broj židova i neznabožaca povjerovao. Uzdigli su Kristov križ u drevnom Ikoniju, današnjoj Ikonji. Crkva iza mene je nijemo svjedočanstvo o sili križa koji je ovdje podignut. Kršćanstvo se duboko ukorijenilo. Ovaj grad postao je središtem kršćanstva. Danas je on središte islama. Iza mene je Seldžukova džamija iz 12. stoljeća. Islam je u Ikoniju zamijenio kršćanstvo. Danas je ovo muslimanski grad, što se vidi iz mnoštva džamija podignutih po gradu. Ujedno je središte derviša, poznatih u svijetu po svom obrednom plesu.
Ali crkva s uklesanim križem na jednom od kamena snažno je svjedočanstvo da su Pavao i Barnaba bili ovdje i objavili Isusa. Ali nepokorni Židovi razdražiše i podjariše pogane protiv braće. Židovi su se i ovdje uznemirili i postali zavidni ili revnosni zbog onoga što se događalo kad su pogani postali vjernici. Zato su podjarili narod protiv Pavlove i Barnabine vijesti. Oni se ipak zadržaše duže vremena smjeli u Gospodinu koji je svjedočio za riječ milosti svoje, davao da se po njihovim rukama događaju znamenja i čudesa. Mnoštvo se gradsko podvoji, jedni bijaku za Židove, drugi za apostole. Pogani i Židovi sa svojim glavarima navališe da zlostave i kamenuju apostole. Kada to opaziše, prebjegoše oni u likaonske gradove Listru i Derbu i okolicu. Ondje su navješćivali evanđelje. Kakav uzbudljiv izvještaj. Došli su, propovijedali i ostali duže vremena. Mnogi su postali obraćenici, Židovi i pogani. A onda su apostoli dočuli za zavjeru da ih kamenuju, pa su otišli u neciviliziranu graničnu pokrajinu Likaoniju, u gradove Listru i Derbu, gdje se dogodilo nešto vrlo neobično. Došli smo iz Ikonija do drevnog brežuljka Listre. U stara vremena to je bila pokrajina Likaonija. Ovo je lijepo poljoprivredno područje, dosta zabačeno, okruženo rijekom i vrlo slikovito. Jako teško smo našli ovaj brežuljak, ali kad smo ga konačno našli, ugledali smo komadiće slomljene lončarije. Evo nekih komada koje smo našli na mjestu gdje ovo snimamo. Ovdje možete vidjeti neke ručice, veće komade lončarije i rubove posuda, očito od većeg krčaga, kakve su spuštali u tlo i u njima držali žito. Dakle, ovo je tel, brežuljak na kojem još nije vršeno iskopavanje. Zanimljivo, možete vidjeti njegov stožasti izgled. Vidite kako su gradski zidovi ovdje išli oko vanjskih zidova, a ovdje je bio gornji zid. Lijep položaj, lijepo mjesto. Pavao i Barnaba su otišli iz Ikonija kad su doznali da Židovi i pogani koji su bili glavari grada namjeravaju kamenovati Pavla. Otišli su ovamo u neciviliziranu pokrajinu Likaoniju. Tu su ih srdačno primili. Tu su propovijedali radosnu vijest da je Isus Mesija. Srca ljudi su se otvorila i Bog je ovdje učinio mnoge čudesne znakove. Jedan od njih se dogodio kad je Pavao primijetio uzetog čovjeka koji ga je pozorno slušao. Pogledao ga je i rekao, uspravi se na noge. Čovjek je skočio i prohodao. Ljudi su bili zapanjeni, rekli su, bogovi u ljudskom obličju siđoše k nama. A onda su to počeli širiti na likaonskom dijalektu, koji Pavao i Barnaba nisu razumjeli. Ima jedna neobična priča. Kao što vidite, Zeusov hram je bio smješten odmah izvan gradskih vrata. A postojala je i stara predaja o dolasku Zeusa i Hermesa u posjet gradu. Prema mjesnoj predaji, Zeus i Hermes su došli u ljudskom obličju i prošli kroz grad, a da im nitko nije ponudio hranu ni smještaj. Svi su ih izbjegavali, osim jednog starog bračnog para, koji ih je pozvao u svoj skromni dom, te s njima podijelio hranu koju su imali i dao im prenoćište. Sutradan su se oba boga predstavila kao Hermes i Zeus. Bračni par je bio zaprepašten. A onda su bogovi uzeli ovaj par za ruke i otišli s njima na visoku goru iznad grada, te promatrali kako voda plavi čitav kraj. Uništene su sve kuće osim jedne, one starijeg para. Prema predaji, njihova se kuća preobrazila u Zeusov hram, koji je u Pavlovo vrijeme ovdje stajao. Kad su umrli, predaja kaže da su postali dva drveta posađena pored rijeke,
čiji su se panjevi, prema predaji, mogli još uvijek vidjeti u Pavlovo vrijeme. Tako je ova priča bila duboko usađena u pamćenje ovog naroda. Kad se pročulo da su bogovi sišli u ljudskom obličju, svi su zaključili da su to Zeus i Hermes koji su se vratili. Mislili su da je Barnaba Zeus, a Pavao Hermes, jer je on bio glavni govornik. Međutim, cijela ova rasprava se vodila na likaonskom narječju. Pavao i Barnaba nisu razumjeli o čemu je riječ. Čitav se grad okupio i uskoro je došao Zeusov svećenik s bikovima i cvjetnim vijencima da prinesu žrtvu Barnabi kao Zeusu i Pavlu kao Hermesu. Kad su Pavao i Barnaba konačno shvatili što se događa, Pavao je viknuo, ne, to ne možete učiniti, mi smo ljudi kao i vi, ne možete prinositi žrtvu nama, mi štujemo Boga koji šalje kišu i čini da usjevi rastu, koji vas blagoslivlja iz dana u dan, mi smo samo njegovi sluge, nismo bogovi. Mnoštvo se uvrijedilo, bili su duboko razočarani. Pavao i Barnaba su ih uz najveći napor spriječili da im ne prinose žrtvu. Uskoro su židovski zlobnici iz Antiohije i Ikonija došli do ovoga zabačenog grada. Potaknuli su narod i okrenuli mnoge protiv Pavla i Barnabe. U trenutku strašnog gnjeva, narod se pretvorio u bijesnu hrulju, te su zgrabili Pavla i kamenovali ga, a potom ga izvukli iz grada i ostavili polumrtva. Dok sam hodao oko ovog brežuljka, pogledao sam tlo prekriveno mnogim kamenjem. I dok tuda prolazim i gledam sve to kamenje, pitam se, nije li jedan od njih bio onaj kamen? Nije li možda neki od njih kamen koji je uzrokovao Pavlovu smrt? Da, ovo je mjesto prepuno kamenja. Pavla su kamenovali, izvukli iz grada i ostavili ga na izgled mrtva. Luka kaže da je nekoliko učenika došlo. Uzeli su Pavla i prenijeli ga u svoj dom. Pitam se, tko su bili ti ljudi? Imam osjećaj da su među njima bili Eunika i Lois i sin Timotej. Ova će obitelj u budućnosti biti vrlo draga Pavlovom srcu. To je moralo biti prvi put da se Pavao susreo s Timotejem, mladićem kojega će pozvati da pođe s njim kad je prošao kroz ovaj grad na svojem drugom misionarskom putovanju. Pavao i Timotej će izgraditi duboko i trajno prijateljstvo. Pavao će Timoteju, svojemu sinu u Evanđelju, napisati dva pisma koja nalazimo u Novom Zavjetu. Da, Timotej je bio iz ovog mjesta. Njegov je otac bio Grk, a majka Židovka. Kasnije će ga Pavao dati obrezati i uzeti sa sobom, pa će postati njegov posebni pomoćnik. Te noći su se učenici brinuli za Pavla i Barnabu. I onda Luka jednostavno kaže da su sutradan otišli i pješačili do Derbe. Ovaj grad se nalazi 50 kilometara od Listre. To je bilo još jedno mjesto u Likaonskoj zabiti. I ovdje su naišli na srdačan prijam. Srca ljudi bila su otvorena za evanđelje. Koliko nam je poznato, u Derbi nije došlo do progonstva i velik broj ljudi prihvatio je kršćanstvo. U području Derbe danas nalazimo ruševine 1001 crkve. To znači da je oko maloga grada Derbe bila osnovana 1001 crkva. Nakon osnivanja crkava u Antiohiji, Pizidijskoj, Ikoniju, Derbi i Listri, Pavao i Barnaba su se vraćali istim putem i postavljali starješine u svakoj od crkava koje su posjetili. Oni su putovali ovom starom cestom do Perge i tu su ohrabrili učenike. Zamišljamo kako su i ovdje postavili starješine i crkvene vođe. A onda su otišli do glavne luke Atalije. Danas je ona poznata kao Antalija. To je lijep, slikovit lučki grad na jugozapadnoj obali Turske.
Brodovi još uvijek koriste drevnu luku, isplovljavajući iz nje na more. Kao što vidite, danas je ova luka uglavnom ispunjena jahtama i izletničkim brodovima. Nema više trgovačkih plovila, jer danas je Antalija više turističko, a manje trgovačko mjesto. Pavao i Barnabas su posjetili učenike u Pergi i onda sišli u glavnu luku Ataliju. Pisac Luka jednostavno kaže da su se tu ukrcali na brod i vratili u Antiohiju. Obojica su bili umorni od napornog puta. Na kraju poglavlja Luka kaže: i proveli su nemalo vremena s učenicima. Nema sumnje da su se umorili od silnih putovanja. Propješačili su mnoge kilometre, a stotine kilometara preplovili morem. Sad su se vratili u svoj stožer da se odmore i vesele radosnim vijestima o onome što je Bog učinio među poganima. Uživali su u činjenici što su imali priliku vidjeti čitave društvene zajednice kako prelaze iz smrti u život. Radovali su se što su evanđelje o Isusu Kristu odnijeli u nove krajeve. Da, to je bio nezaboravan doživljaj. Nevjerojatno djelovanje Svetoga Duha. Ovdašnja crkva u Antiohiji se radovala, Pavao i Barnabas su se radovali. Ali đavao se rasrdio. Ubrzo nakon što su se vratili u Antiohiju, đavao se razbjesnio, razgnjevio i potaknuo novi sukob. To će biti predmet naše sljedeće epizode u ovoj uzbudljivoj seriji Stopama apostola Pavla, u kojoj pratimo pojavu i razvitak kršćanske crkve. Pomolimo se. Nebeski Oče, zahvaljujemo Ti za vjeru naroda u Antiohiji, koji je na poticaj Tvojega Svetoga Duha odvojio Savla i Barnabu i poslao ih u udaljene gradove i pokrajine Rimskog carstva da objave radosnu vijest o Isusu. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, za vjernost Pavla i Barnabe, koji su bili voljni ići tamo gdje ih vodiš, bilo da si ih brodom poslao do Cipra i do Perge, ili su trebali pješačiti do visokih planinskih prijevoja u Pizidiji i po Galaciji. Bili su vjerni kamo god išli. Gospodine Isuse, svojom milošću pomogni i nama da budemo vjerni i slijedimo Tvoje stope kamo god nas vodio. Ovo molimo u Tvoje ime. Amen. Ne propustite sljedeću emisiju u ovom nizu. Vidjet ćemo kako kršćanska crkva izlazi iz sjene judaizma.